Evo, hvala lijepo, pozdravljam sve ovdje nazočne i drago mi da možemo najaviti početak priprema koji ubrzo 9. krećemo. S tim pripremama za ono što je krvna 4 godine rada i truda, to su olimpijske igre u Parizu. Posebno mi je drago da ulazimo u taj proces nakon 2 sjajna uspjeha Europsko prvenstvo u Dubrovnik, Zagreb, gdje smo igrali finale i bili kompetitivni do kraja, su oni srebro i pozlatili to u Dohi na svjetskom prvenstvu, tako da u Parizu idemo kao svjetski prvaci, mislim da je to i s jedne strane i lijepo, naravno, dobar osjećaj, s druge strane jedna obaveza. Pa evo, ja ću iskoristiti priliku prije svega da vas sve skupa pozdravim. Drago, evo da se nakon dugo vremena, koliko je prošlo, niti 4 mjeseca, da se ovaj vidimo i družimo. Čeka nas ljeto sa pripremama i najvažnijim natjecanjem sigurno u svijetu sporta, to su olimpijske igre. Što se tiče ugovora, naravno da je to nešto što mi kao sportašu i kao izborniku godi i predstavlja mi veliku čast da je i stručno povjerenstvo na čelu sa mojim kolegom Ratkom Rudićem i cijeli upravni odbor mi je produžio mandat. Ja moram biti iskren da sam imao istinu jednu financijsku ozbiljnu ponudu, ali vjerujte mi da niti jednom trenutku nisam razmišljao u kom smjeru moja karijera treba ići dalje. Strašno mi je drago i to je naravno dodatna obaveza. Znate, oni koji prate i moj rad i moje ponašanje, da to nikada neće niti može biti uspavanka i moje pjesmom Spavanka za Radmin Lem, mislim da je bila bijelo dugme. Dapače, to će biti još veći motiv da nastavim tamo gdje sam stao zajedno sa svojim suradnicima i sa svojim igračima. Tako da, evo, čeka nas od olimpijskih igara, pa nadalje, ja se nadam, još jedno uspješno razdoblje za hrvatski vaterpolo. Izuzetna mi čast i zadovoljstvo. Je bio od samog početka doći na krov svijeta. Da se reprezentacija okuplja 9.6. kad ćemo svi zajedno biti nazočni tu u Zagrebu na dokumentarnom filmu koji će biti u čast našeg bivšeg velikog trenera izbornika hrvatske reprezentacije pokojnog Bruna Silića. Svi zajedno ćemo nazočiti tom dokumentarnom filmu i nakon toga sjedamo u bus i krećemo za Kranj, brdo kod Kranja, koje je već bilo baza hrvatske reprezentacije. Tamo smo uistinu naišli na fantastične uvjete za rad. Tamo ćemo boraviti od 9.6. do 23.6. To je praktički 2 tjedna. Tu ima jedno ime koje je novo ime, potpuno novo ime na pripremama hrvatske reprezentacije. Radi se o Beku, Luki i Brnetiću. I on je tu, s obzirom na moj razgovor sa kolegom Pintarićem koji ga trenira u Americi i koji je bio moj bivši suigrač, jedan izuzetno vrijedan i trener i radnik i koji mi garantira za njega da uistinu može biti budućnost hrvatskog vaterpola. Radi se o momku koji ima fizičke predispozicije nevjerovatno i ja se nadam da ovi počeci će i njemu značiti puno, da se navikne na momke s kojima možda još do sada nije igrao. I ono što bi bila želja, moram reći odmah, je bila želja da sa reprezentacijom već od ovih priprema bude i Viktor Tončinić, jedan od najvećih nada hrvatskog vaterpola, međutim njegove obaveze sa mlađim reprezentacijama ne dozvoljavaju na neki način to da bude s nama. Mislim da je puno u ovom trenutku je bolje da bude sa svojom reprezentacijom sa kojim ga čeka prije svega svjetsko prvenstvo u Argentini, kasnije ćemo vidjeti da li će konkurirati za europsko prvenstvo u 19. ali on je zasigurno igrač koji će vrlo, vrlo brzo biti na popisu Parizu.